se oglasiti. U slučaju neželjenog događaja opasnosti, oglasit će se opći signal za uzbunu. Kada čujete znak za uzbunu, otiđite do vašeg ili do najbližeg zbornog mjesta. Taj se znak sastoji od 7 kratkih i jednog dugog zvučnog signala brodskom sirenom i signalnim zvonima za uzbunu. Ukoliko ste u kabini ili blizu vaše kabine, kada čujete signal, obucite nešto prikladno i toplo i slijedite zelene oznake koje vas usmjeravaju prema vašem zbornom mjestu. Zborna mjesta na brodu nalaze se na palubi broj 4 i 5. Ona su označena četvrtastim zeleno-bijelim znakom koji simbolizira obitelj. U svakom uglu ovog znaka nalazi se strelica okrenuta prema unutra, usmjerena na simbol koji prikazuje obiteljsku grupu. Slovčana oznaka pridodana tom simbolu označava o kojem se zbornom mjestu radi. Putnici koji koriste kabine naći će obavijest o zbornom mjestu u blizini vratiju. Na zbornim mjestima dobit ćete prsluk za spašavanje od člana posade. Obucite ga. U tome vam mogu pomoći članovi posade. Trebate ostati mirni i slijediti upute zapovjednika ili članova posade. Želimo usmjeriti vašu pozornost na upute za slučaj opasnosti, te planove broda na kojima su prikazani putevi za napuštanje, a te su obavijesti postavljene u blizini vaše kabine, u hodnicima, te u svim ostalim prostorima koje koristite tijekom boravka na brodu. Molimo vas da u potpunosti pročitate sve obavijesti o sigurnosti na brodu i već sada izdvojite malo vremena da se upoznate sa znakovima u slučaju opasnosti i putevima za evakuaciju sa mjesta gdje se nalazite, odnosno iz vaše kabine do zbornog mjesta koje vam je dodijeljeno i do najbliže otvorene palube. Posebice vas molimo da pročitate upute o načinu oblačenja prsluka za spašavanje. Za djecu postoje dječji prsluci za spašavanje. Upute i obavijesti o sigurnosti istaknute su na više mjesta na brodu, radi vaše sigurnosti. Važno je da ih se pridržavate. Za sve obavijesti o sigurnosti, bez ustručavanja, obratite se časniku palube ili posadi. Zapovjednik i posada žele vam ugodno putovanje.